Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Dragi gledatelji, dragi slušatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Gost dana. Sa ovom emisijom zapravo danas zaključujemo tjedan i odlučili smo se pozabaviti malo jednom institucijom koja je vama jako draga, pretpostavljam, jer ima veliki broj članova, radi se o gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić. Danas ćemo ispričati jednu priču o vodiču kroz našu knjižnicu koji je upravo ove godine izašao, a više o samom vodiču i ostalim temama kao i o danu otvorenih vrata koji je upravo danas, će nam ispričati današnja naša gošća, ona je Kristina Čunović. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim slušateljima. Kako smo jutro, sve smo se naspavali malo? A, svi koji me znaju, znaju da se baš nikad ne naspavam, nikad dosta odmora, a to su ti zimski dani, pretpostavljam. Vjerojatno, znači u proljeće i ljeto bolje spavate. Tako je, bolje. Dobro, onda sljedeći intervju radimo u to vrijeme. Spomenula sam na početku, dakle, knjižnica je upravo u ovoj godini izdala vodič, pa tko je radio na ovom vodiču? Dakle, nakon dugi niz godina, naprosto se došla jedna potreba da se izda ovakav vodič. Knjižnica, znate, ima oko 3600 kvadrata, brojna događanja i jednostavno je bila potreba da se to našim građanima i korisnicima približi. Vodič su zaista krasno dizajnirali učenici srednje škole Duga Resa pod mentorstvom profesorice Ane Vine. Dakle, što god radimo, često radimo od kalendara i drugih grafičkih materijala s njima u suradnji. Druga stvar, urednici, moja malenkost i naša ravnateljica Jasmina Milovčić, književnik i djelatnik bibliobusne službe Željko Mavretić, radili smo na tekstu. Dakle, u ovom vodiču će naši korisnici imati priliku saznat neke osnovne podatke o knjižnici. Ove impozantne fotografije koje krase vodič nam je snimio, naravno, Dinko Neskusil, naš karlovački fotograf. Krećemo od, dakle, same vanjske zgrade, pa kako ulazimo u knjižnicu i posjećujemo određene odjele, tako vam vodič govori što možete pronaći na tom odjelu. Mi smo naravno jedna od najstarijih kulturnih ustanova u gradu, jer proslavili smo i 180. obljetnicu knjižnice. Dakle, osim što ono što naravno naši slušatelji znaju, to je da mogu posuditi knjige, ali moramo znati da se u knjižnici održava preko 800 događanja godišnje, što za djecu, što za odrasle, i to uglavnom na informativnom odjelu, i tu je prikazan i odjel i Ilirska dvorana. Neki naši korisnici diljem Karlovačke županije imaju priliku vidjeti naš bibliobus i naš bibliokombi, dakle pokretnu knjižnicu. To mi je jedno od najdražih, ako smijem dodati, dobro. Dakle, naša je članarina posebno mala upravo za pokretnu knjižnicu, samo 20 kuna. Da, mislim, želja nam je poticati čitanje i dovesti kulturu u sve krajeve naše županije, zato smo smanjili članarinu. Tu je naravno odjel za djecu predškolskog uzrasta kao i odjel za djecu i mlade. Naš jedan od najstarijih glazbenih odjela u Hrvatskoj, to je, sada se zove odjel audiovizualne građe, nekad poznati kao glazbeni odjel, i mogu reći da je posudba primjerice DVD-a zaista narasla i svake godine ona raste. Možda smo na neki način kao neka zamjena za nekadašnje videoteke. Da, vam sam to htjela reći. Da, korisnici jednostavno nemaju više prilike niti mjesta gdje bi posudili audiovizualnu građu. Dolazimo, kako se krećemo, dakle, dalje po knjižnici do studijskog odjela i moje matične službe. Dakle, postoji nešto što neke službe i neke prostorije u knjižnici koje naši korisnici nemaju prilike vidjeti svaki dan, i upravo zato mi je drago ne samo da to imaju prilike vidjeti u ovom vodiču, već i danas na danima otvorenih vrata. Dakle, tu je moja matična služba koja radi kao podrška knjižničarima u cijeloj županiji. Matična, odnosno razvojna služba. Ne samo da educiramo knjižničare, već naravno radimo na razvoju knjižničarstva u cijeloj Karlovačkoj županiji. Dakle, mi smo matična centralna knjižnica u županiji i kao takva moramo biti podrška našim knjižničarima. Pa želim reći, ukoliko među slušateljima ima mladih koji razmišljaju što upisati, dakle, postoji na gotovo svim većim sveučilištima odjel za informacijske znanosti gdje mogu završiti knjižničarstvo. Evo, ako im je ta struka interesantna.
Ono što također naši korisnici ne vide, što je prikazano u ovom vodiču, a to je služba nabave, obrade i zaštite građe. Dakle, mi to zovemo srce knjižnice. Tu se knjiga, dakle, kupuje, stručno obrađuje. Ako je uništena, od korištenja ona se tu i zaštićuje. I ono što će danas naši isto korisnici otvorenim danima imati prilike vidjeti, to je spremište knjiga. U njemu se nalazi oko 60.000 knjiga i časopisa. Dakle, je vrlo impozantno, pod posebnim je uvjetima građa čuvana i u okviru tog spremišta se nalazi knjigovežnica. Kad djeca obilaze knjižnicu, ponekad ih odvedemo i u to tajno naše spremište i kažemo to je bolnica za knjige. Dakle, oštećene knjige, rijetke stare knjige restauriramo, dakle imamo i takve stručnjake. Taj dio je isto otvoren danas u knjižnici. Tako, i taj dio je otvoren. Jel imate kakav security, mislim, te knjige koje su stare sve jako skupe? Imamo security. Dobro, ok, pitam samo. I poznato je da smo središnja knjižnica Slovenaca u Hrvatskoj, tako da se kod nas nabavljaju knjiga na slovenskom jeziku i organiziraju se razna događanja u kojima se potiče naše građane da uče slovenski jezik. Ipak su nam to najbliži susjedi. Naš poznati izložbeni salon koji smo ove godine osvježili i naravno da smo u vodiču spomenuli naša dislocirana ogranke, knjižnica za mlade i knjižnična stanica Švarića. Dakle, još uvijek jedina u Hrvatskoj knjižnica za mlade, dakle poseban dislocirani odjel za mlade u gradu i radnim vremenom je prilagođen njihovom načinu života od 9 do 21. Mm-hmm. Jer kasnije se bude, kasnije idu spavat i jednu od najvećih stripoteka imamo u županiji. Dakle, građa je sva njima prilagođena kao i razni sadržaji. I kao što rekoh, tu su i osnovni podaci, brojevi telefona, web stranice. Eto, danas će imat priliku u otvorenim danima pogledati taj vodič i naši korisnici. Evo, ne znam što bih dodala, moram priznati da neko kao korisnik knjižnice ću probati govoriti u ime građana, odnosno onih koji nas slušaju i gledaju. Ne pamtim kad sam zadnji put bila na bilo kojem odjelu u knjižnici osim na posudbenom, dakle one koji nam je najbliži. Da. Tako da ovo je prava ulaznica i poziv da zapravo svi danas dođu vidjeti što naša knjižnica krije, tako, a da nisu imali prilike. Saznat ćemo i što ste to sve isplanirali za dane otvorenih vrata, ali nakon kratke pauze vraćamo se ubrzo. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Kristina Čunović još uvijek je preko puta mene. Spomenula sam danas i dan otvorenih vrata u gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić. Zašto baš danas? U stvari slavimo jer smo završili energetsku obnovu zgrade, dakle našim korisnicima bi od ovog tjedna trebalo biti i ugodnije i toplije u našim prostorima i upravo zbog toga smo cijeli dan otvorili knjižnicu i kao što sam rekla, zgodno je da smo spomenuli danas i vodičer će imati prilike vidjeti neke kutke u našoj knjižnici i prostorije koje nema inače prilike vidjeti korisnici jer su zatvoreni za javnost, a to su spremište, naša bolnica za knjige, služba nabave i drugi odjeli. A ono što, zbog čega smo jako ponosni, to je taj stari dio knjižnične zgrade u Šestićevoj ulici je prva namjenski sagrađena knjižnica u Hrvatskoj još davnih 76. Zbilja mi je bio red da ju obnovimo, da ju stavimo novo ruho i sad svi koji su imali prilike doći u knjižnicu ili prošetat u krug naše zgrade, zbilja mi impozantna građevina na koju smo ponosni. No međutim, dok su radovi trajali, naši su korisnici imali jako puno strpljenja i dok su trajali radovi nije im bilo lako, pogotovo studentima koji su bili premještani unutar zgrade, pa zaslužuju evo danas i besplatan upis i obnovu članstva. Dakle, cijeli dan naši korisnici mogu produžiti svoje članstvo ili se besplatno upisati oni koji što nisu imali prilike do sada. Sad neki trljaju ručice koji su ostali dužni knjige tamo iz 2018. možda. Dobro. A ta će zakasnina možda negdje ostati zapisana, ali ipak dozvolit ćemo prigodan besplatan upis. Kako ste dobri vi iz knjižnice, svaka čast. A nadam se da će i naši mladi korisnici doći, pogotovo smo za njih uredili jedan selfie kutak. Čitanje je moja super moć. Mm-hmm. Interesantan je, cijeli dan možete razgledati knjižnicu, organizirani su programi, projekcije filmova, također se možete besplatno upisati u slovensku knjižnicu Mirana Jarca i posuditi neke knjige.
Imaćemo pričaonice, naravno, pisma Djedu Mrazu. I na kraju, kakva bi to fešta bila bez nekog partija, jel? Pa je retro parti koju naš DJ Marinko vodi, 80. su u igri, mm-hmm. u našem kafiću dole, možemo se još podružiti za kraj. Lijepo. Gdje mi je ovaj selfie kutak? Selfie kutak je na informativno posudbenom odjelu. Čim uđete, capice vas vode do tog selfie kutka. Sve ste lijepo uredili. Da. Dobro, koliko vas radi danas, odnosno kakvo radno vrijeme imaju svi oni koji rade u knjižnici? Danas smo svi na broju i spremni za doček korisnika. Vjerujem da će biti lijepi odaziv, ali inače je u knjižnicu krasan odaziv. Mi imamo preko 10.000 članova. Naša članarina inače je jedna od najmanjih u Hrvatskoj. To je 30 kuna za djecu i mlade i za zaposlene je 50 kuna. Kažem, u pokretne knjižnice, kao što sam rekla, je 20 kuna. Dakle, još uvijek jedna od najmanjih članarina, zahvaljujući gradu Karlovcu koji pokriva mnoge programe, pa to možemo si priuštiti, ali kažem, tijekom godine smo razvili neke e-usluge, jer naravno nije sve u samoj zgradi. Uredili smo web stranicu na kojoj su uvijek svježe informacije i pozivi na naša događanja, i ono što je najvažnije, ako još niste pogledali naš e-katalog, to svakako preporučam, jer za većinu knjiga postoji naslovnica, kratak sadržaj o knjizi, informacija da li je knjiga posuđena i do kada, i ono što je najvažnije da možete dobiti na našem informativnom posudbenom odjelu PIN i u svoj broj članske iskaznice možete produžiti sami građu putem e-kataloga. Dakle, e-usluge sve više ulaze u sve naše knjižnice. Sljedeće godine jedno iznenađenje pripremamo, ali o tome... Aplikaciju, hoćete imati aplikaciju? Pa, upravo tako, i kažem, vrijeme je za e-knjige, to je budućnost. Ali ipak knjiga je knjiga, onaj miris knjige, da. To se ne može zamijeniti, ali ovo je svakako nešto olakšano, barem ljudima koji studiraju van grada Karlovca, tako pa je. Se mogu produžiti nešto. Ali određena beletristika kad je aktualna, onda ju svi traže, pa je u redu da imaju je obliku. Također htjela bih spomenuti da svi mogu otići danas u knjižnicu. Vi imate od 8 do 10? Tako je, 8 do 20 sati. Ne, to znam, ali obilazak za odrasle imate od kada? Od 8 do 10, a dobro. Za najmlađe od 10 do 12 sati. Dobro, tu imate organizirano već sa školama od 10 tako do 12 je. Sati? A popodne je to od 14 do 16 i od 16 do 18, dakle cijeli dan smo vam na usluzi. U redu, oni koji se upute u knjižnicu u nekom ranijem razdoblju mogu svejedno obići cijelu knjižnicu, možda bez pravnika, ali mogu uglavnom sve vidjeti. I svakako selfie napraviti. Svakako selfie. Jel dobivaju nekakve nagrade ako naprave selfie? Pa ne dobivaju nagrade osim besplatnog članstva. Mislim da je to već lijepa nagrada. Ok, dobro. Dobar poziv za sve nas koji bi možda mogli svratiti danas do knjižnice. Veliki broj, ne znam ili nešto nismo spomenuli što se tiče nečega što bi građani također mogli sudjelovati danas u knjižnici? Pa mislim da smo sve rekli, ali tu je naš poznati čitateljski klub, imamo ih nekoliko u knjižnici, ali danas se sastoji od 6 do 8 čitateljski klub Stihom u srce. Toliko je velika posjećenost da nas je iznenadila koliko Karlovčani vole poeziju i koliko ju pišu i koliko ju čitaju. Dakle, uvijek je preko 50 sudionika na tom čitateljskom klubu. Pa na razini županije čini mi se da imamo čak i dvije nagrade koje se tiču baš poezije, ljubavne do duše, ali... Tako je, mislim da je u Ozlju isto u knjižnici. Tako je. Također imate projekciju filma Knjižnica izvan okvira, to nismo spomenuli. Da, to su izradili naši knjižničari mladi. Bravo. Jer smo se takmičili sa tim filmom zajedno s drugim knjižnicama u Hrvatskoj. I tema je bila što sve knjižnice rade izvan svojih zidina, izvan svojih prostora, dakle koje izvan okvira, što bi rekli. Tako da su snimili sva naša događanja, od Čitamo naše, sigurno ste nas pratili ljeti kad smo odlazili u akvatiku i putovali brodom, pa naši predškolci odlaze izvan knjižnice ili imaju sportske dane u Skoranu. Jako puno u stvari izlazimo izvan knjižnice, i jer primjerice pokušavamo dovesti mlade obitelji u knjižnicu, pogotovo subotom na naš program Bebe u knjižnici, koji ove godine slavi 10. rođendan. Bravo. Znači, zajedno s gradom Karlovcem u Karlovačkom rodilištu dajemo besplatno članstvo
svima koji su zainteresirani da učlane svoje bebe besplatno čim se rode. Dakle, da postanu članovi knjižnice, neki roditelji se malo iznenade, pa oni još ne čitaju, zašto bi se trebali već sada učlaniti? Oni ne čitaju, ali trebali bi im roditelji čitati. Dakle, mi ih potičemo da već od najranije dobi im se čita prije spavanja, kako bi se razvila ta ljubav prema čitanju, kako kasnije ne bi onda bilo problema s lektirom. Jer dijete je steklo tu jednu ljubav prema čitanju, roditelj je model po kojem dijete uči, ako roditelj čita dijete, to je to znak da je to nešto važno i poticajno. Ja mislim naravno da se razvija mašta, vokabular. Toliko je dobro biti za razvoj djeteta da upravo zbog toga smo krenuli taj projekt. Tako da smo već tijekom ove godine 3 mjeseca imali besplatan upis djece do 3. godine starosti. Eto, puno, puno akcija tijekom cijele godine, zaista smo puni entuzijazma i želje da potičemo čitanje. Eto, lijepo smo načeli 3. dio emisije, kakva nas budućnost očekuje, ali idemo prije toga na kratku pauzu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Spomenula sam ranije kako nas budućnost po pitanju knjiga očekuje, pa ćemo sasvim sigurno to saznati od naše današnje gošće. Kakva budućnost? A vjerujem da ste svi pratili putem interneta objave PISA istraživanja. Dakle, to su istraživanja kojima se ispituje čitalačka pismenost i druga matematička prirodoslovna, ali prošle godine naglasak bio na čitalačkoj pismenosti, 70% pitanja negdje je bilo tom posvećeno i znači 15-godišnjaci, njih oko 5000, odgovarala je na ta pitanja. I sad u javnosti je uglavnom su svi nezadovoljni jer smo mi na 29. mjestu od ukupno 77 u svijetu. Meni to nije tako strašno jer smo u rangu recimo s Nizozemskom i Švicarskom koje ogromne milijune eura ulažu u obrazovanje. Dakle, tu smo mi negdje. Ono što je mene više zabrinulo, što tu neku osnovnu razinu takozvane funkcionalne pismenosti nije uspjelo postići čak petina naših učenika. Što to znači? Dakle, dobijete neki tekst, vi ga morate pročitati, analizirati, kritički pristupiti tome, otkriti da li je to fikcija ili je stvarno istina, dakle, razmišljati o tekstu. Tu naši učenici nisu najbolji. Također, ono što je mene zabrinulo, što u tih 12 godina što mi sudjelujemo u tim istraživanjima, nije se dogodio nikakav pomak. Niti pozitivan, niti negativan. Mi smo uvijek na istoj razini. Dakle, ja ipak očekujem, nakon ove kurikularne reforme, u kojoj se ulažu, ako ništa drugo, veliki europski novci. I sada su, prošli tjedan je došla odluka iz Ministarstva znanosti prema našim školama u Karlovačkoj županiji, mislim i drugim školama, ono što je meni interesantno je Karlovačka županija, po kojem će se moći kupiti za određeni iznos knjige za čitanje iz užitka, dakle ne samo lektira, moći će se nabavljati didaktičke igre i drugi materijali, neke licence za programe koji su možda interesantni i profesorima i djeci, pa recimo neke od naših škola su dobile oko 50.000 kuna, što nije mali novac, jer je poznato da naša djeca nisu baš oduševljena lektirom, ali to ne znači da oni ne čitaju. Oni bi čitali neke tekstove koje su njima možda malo bliži sadržajem. I zbog toga mi je drago da će se sad putem tog novca moći nabaviti literatura za slobodno čitanje. Ono što također te PISA istraživanja pokazuju i što bi nas trebalo zabrinuti, da su nam djevojčice bolje u čitateljskim aktivnostima, naprosto su im bolji rezultati. Dakle, trebalo bi neke programe, literaturu nabavljati za dječake i mladiće, jel, da bi i njima čitanje postalo zanimljivije. Bilo da je to sadržajno, možda sad je Luka Modrić izdao, jel, knjigu o svom uspjehu, pa zašto ne i takvu literaturu nabavljati u knjižnicama i školskim knjižnicama? Ali zar nije od uvijek bilo tako da su djevojčice zapravo više čitale nego... Od uvijek je bilo tako, ali se u drugim zapadnoevropskim državama jako trude da osmišljavaju programe za dječake. Bilo da recimo urede malu slobodnu knjižnicu na nekom sportskom terenu sa knjigama koje su njima bliske, o automobilima, o motorima, o natjecanjima. Dakle, može se tu jako puno i
ne treba izmišljati toplu vodu, sve je već izmišljeno, dakle treba neke zgodne programe samo primijeniti u Hrvatskoj. Uh-huh. I ovaj, to je ono što me malo brine, ali ta PISA istraživanja ispituju naše učenike koliko su zadovoljni školom, profesorima. I tu je recimo mene iznenadilo i usrećilo da oni u stvari vole školu. Oni ne gledaju školu samo mjesto učenja, već i zabave i sklapanja prijateljstava, poštuju svoje profesore, smatraju da se trude u prenošenju znanja. Dakle, taj neki dobar temelj bi trebalo iskoristiti i ono što svi koji rade na kurikularnoj reformi ističu, trebalo bi tu izbornost uvesti. Znači imamo određen broj obaveznih predmeta i puno više izbornih predmeta. Znači dati priliku i nekim darovitim učenicima da se u nečemu kao specijaliziraju, da se tu izgrađuju. Puno manje radimo s darovitima, a oni su nam na neki način budućnost. Iz tog manjeg postotka mladih ćemo izvući one koji će možda inovacije raditi, neke gospodarsku rekonstrukciju i sve ostalo. Upravo zato, možda ste i čuli, u gradskoj knjižnici postoji poslovna knjižnica gdje mi organiziramo razne programe i predavanja, radionice, radimo s maturantima puno, upravo zato ne bili ih malo podučili poduzetništvu, malo ih motivirali da krenu možda i samostalno u svoj biznis. Pa, koliko mi je poznato, zadnje predavanje koje ste imali je bilo od gospodina Boljara. Tako je. Zeleni biznis u sklopu poslovne knjižnice. Nažalost, po onome što sam vidjela u knjižnici za mlade, bilo je jako malo ljudi. Iako su mi kolege rekli da to koliko ih je sjedilo u publici, da je to sasvim ovaj veliki broj u odnosu na ono kako se ljudi inače javljaju. Možda je problem i u tome da mladi odbijaju na neki način slušati takvu vrstu predavanja, jer između ostalog to je sve skupi biznis, koliko god mi pričali o tome da bi trebali mladi krenuti u nešto samo zapošljavanje i tako dalje, ipak to nosi i posljedice za sobom, mislim, a ipak nekako jednostavnije kad su kod nekog drugog. Naš inače sustav i društveni i obrazovni takav da se sadržaj nameću. Uh-huh. I jako je malo inicijative dajemo i mladima i našim građanima i sad teško je to promijeniti preko noći. Treba jedan određeni period, jel, da bi naši mladi shvatili da mogu preuzeti inicijativu. To se vani jako potiče, mladi rade već u srednjoj školi i na sveučilištu. Dakle, u sveučilište tek ćete dobiti stipendiju ako radite uz studijski taj posao koji imate. Dakle, mislim da bi to trebalo poticati, tako da možda je knjižnica dobro mjesto, možda nije, ali mi smo tu da pružimo priliku za one zainteresirane. Zato kažem, po mnogim programima mi smo prva knjižnica u Hrvatskoj. Poslovne knjižnice, knjižnice za mlade, nekih središnjih knjižnica slovenskih manjina, jel, po svemu prednjačimo. Bilo bi dobro da obrazovni sustav ima malo uže područje onoga za što se obrazujemo, pogotovo ako govorimo o fakultetima, jer ima naravno smisla. Po meni je taj model jako dobar da studenti pa i školarci rade, jel, pogotovo studenti, u onome čime se misle baviti kroz cijeli svoj život i ono što studiraju. No, ako počneš raditi kad kreneš studirati kao ja, onda studiraš tako godinama, jer jednostavno opseg gradiva je jako velik, zahtjevi i fakultetske obaveze su jako velike, a s druge strane imaš i poslodavca i 8-satno radno vrijeme. Evo, ako još smijem samo jednu stvar reći, oni koji ne rade, ali ipak žele nešto naučiti ili dati neki doprinos, mogu to napraviti u gradskoj knjižnici kao volonteri. Cijelu godinu primamo volontere, osobito u pričanju priča najmlađima, učenje stranog jezika za predškolske ili školarce, pomoć u pisanju zadaće. Dakle, mogu se i kroz takav neki vid aktivnosti malo pokrenuti. Jel? Super. Za kraj, ima li straha za knjigu u budućnosti? Knjigu kao knjigu, ona obična s papirom i koricama. Često me pitaju i prijatelji i građani, hoće li čitanje izumrijeti. Ja kažem, neće, jer je čitanje sve vremena aktivnost. Mijenja se medij,
bilo tiskani, bilo e-oblik, dakle čitamo s mobilnih ekrana, ali čitamo, cijelo vrijeme čitamo. Dakle, čitanje kao takvo neće izumriti. Pokazalo se vremenom, a i neka istraživanja pokazuju da među osnovnoškolcima da još uvijek radije čitaju tiskanu knjigu, iako su vezani uz mobitele. Dakle, mislim da knjiga neće izumreti, svakako će tu biti taj jedan pandan u obliku e-knjige, ali mislim da si nisu konkurencija, pogotovo ljudi starije životne dobi, oni još uvijek uživaju u tiskanoj knjizi, a njih je velik broj članova gradske knjižnice. Ali veliki izazovi dolaze pred nas, tako da naši knjižničari postaju i informacijski stručnjaci, moraju naučiti naše korisnike kako odvajati dobru i kvalitetnu, pouzdanu informaciju na internetu od one fake, jel, fake news, danas je to in, jer je na internetu ćete pronaći svašta, ali studentima i onima koji se bave istraživačkim radom jako je važna pomoć naših knjižničarskih informacijskih stručnjaka. I upravo zato mi radimo na njihovoj edukaciji. U srijedu je bila radionica za naše knjižničare kako izraditi virtualnu izložbu. Dakle, kako našu kulturnu baštinu prezentirati ne samo onima koji dođu u knjižnicu, nego izvan domovine, izvan, dakle, nekim širim okvirima. Eto. Mi smo došli do samog kraja naše današnje emisije. Nažalost, Kristinu moram prekinuti jer smo ograničeni s vremenom. Mi imamo jedan informacijski pristup, takva je ova emisija. Pa se želim zahvaliti današnjoj gošći i nadam se da ćete nam se vratiti još koji put u ovaj studio. Hvala vam lijepa.